Cijenjeni gledatelji, lijep pozdrav. Ministarstvo poljoprivrede objavilo je pravilnik o uređenju ugovornih odnosa u sektoru mlijeka i mliječnih proizvoda. Što nova pravila donose malim mljekarima, otkriva nam Miroslav Kovač, upravitelj proizvođačke organizacije Upocentar Simentalac. U današnjem Zlatnom klasju saznajte i kako zaštititi voćke u vrijeme punog cvata, te koje su najčešće bolesti koje napadaju jabuke, kruške i druge voćne vrste. Ne propustite pogledati ni priloge na temu vina i turizma te uzgoju koka hrvatica. Proizvodnja domaćeg mlijeka u Hrvatskoj godinama je u krizi. Trajno mlijeko u trgovačkim centrima jeftinije je od litre vode, a većina ljudi ne prepoznaje kvalitetu svježeg domaćeg mlijeka. Vjetar u leđa hrvatskim proizvođačima mogao bi dati novi pravilnik o uređenju ugovornih odnosa u sektoru mlijeka i mliječnih proizvoda. Miroslav Kovač, upravitelj proizvođačke organizacije Upocentar Simentalac, otkriva kako je riječ o pobjedi mljekarskih organizacija do koje nije bilo lako doći. Osim udruge obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva Hrvatski život, za pravilnik su zalagali i proizvođačke organizacije. Tri, a to su Drava, Sava iz Virja, Upocentar Simentalac ovdje iz Kutjeva i Mliječni put iz Virovitice. Kad kažemo pobjeda, onda mislimo na godine koje su iza nas i koje su prošle, a mi smo se zalagali da se taj pravilnik o uređenju obveznih ugovornih odnosa donese temeljem uredbe, Europske uredbe koja je stupila na snagu 2013. godine, tada kada smo mi iz Hrvatske u biti ušli u Europsku uniju isto tako. Znači 4 godine je gotovo prošlo od trenutka kad smo se zalagali za njega. Pravilnik je stupio na snagu krajem ožujka. Kovač smatra kako ovaj dokument hrvatskim proizvođačima jamči da će se tržište mlijekom i mliječnim proizvodima stabilizirati. Dodaje i kako će ono biti sigurnije, korektnije i izvjesnije za budućnost. Pravilnik, važno je ovo kao informacija našim proizvođačima mlijeka i dobro je da ju prenosite, jer malo ljudi zna o tom pravilniku, a kažem još jednom, izuzetno je važan. Ono što je važno za zapamtiti i reći je da prvi otkupljivač mlijeka je dužan po tom pravilniku ponuditi ili mora ponuditi pisani ugovor proizvođaču mlijeka. U ovom slučaju proizvođač mlijeka pročita ugovor, stavi svoje primjedbe na njega i započinje pregovore. Mljekari mogu pregovarati sami ili putem proizvođačkih organizacija koje će imati stručne timove. Naš sugovornik predlaže da se što više proizvođača udruži i odluči za drugu opciju. Tako im jača pregovaračka moć, sam cilj uredbe na temelju koje je donesen taj pravilnik Europske uredbe je da se ojača pregovaračka moć malih poljoprivrednika. I ono što je jako važno, ti pisani ugovori ili sklopljeni ugovor, znači kada se dogovore proizvođač mlijeka i otkupljivač mlijeka, ugovori ne smiju biti kraći od 6 mjeseci, osim ako sam proizvođač ne potpiše određenu izjavu i zatraži da ugovor bude kraći od 6 mjeseci jer ima određenih interesa sa otkupljivačem. Ugovori između proizvođača i otkupljivača definirani su Europskom uredbom i moraju sadržavati cijenu, količinu, kvalitetu i rokove isporuke mlijeka. Sigurno da će doprinijeti poslovanju malih i velikih proizvođača mlijeka u Hrvatskoj samim tim što će se početi uređivati tržište. Znači taj odnos kad imate nešto bez ugovornih ili bez čvrstih ugovora ili s ugovorima na koje niste mogli utjecati, tada je upitna znači proizvodnja, tada je upitan odnos između samog proizvođača i otkupljivača mlijeka. Prema podacima Hrvatske poljoprivredne agencije, broj isporučitelja kravljeg mlijeka u stalnom je padu. 2014. bilo ih je preko 10.000, sljedeće godine 8.746, a 2016. 7.329. U siječnju ove godine brojka je pala na svega 6.666. Sukladno tome smanjuje se i količina isporučenog mlijeka. Kovač otkriva kako su otkupljivači do sad bili bolje organizirani i snažniji u pregovorima, te time imali monopol. Od dana kada je pravilnik izašao, to je negdje početkom 4. mjeseca, u roku od 6 mjeseci, znači svi otkupljivači ili prvi otkupljivači mlijeka u Hrvatskoj moraju ponuditi svojim dobavljačima mlijeka, u ovom slučaju poljoprivrednicima, proizvođačima mlijeka, moraju ponuditi pisani ugovor. To do sada u Hrvatskoj nije bilo tako. I još jednom ističem, taj ugovor ne samo da je propisano da moraju ponuditi ugovor, već je propisano i sam sadržaj ugovora. U Hrvatskoj raste jedino godišnja i mjesečna količina mlijeka po izručitelju.
2015. godine prosječni proizvođač isporučio je 59.000 litara, a 2016. 67.000 litara. Mjesečni prosjek u 2015. bio je gotovo 5.000 litara, dok je prošle godine iznosio oko 5.600 litara mlijeka. Statistika je dokaz kako veliki proizvođači napreduju, a manji nazaduju i s vremenom odustaju. Mljekari se nadaju da će novi pravilnik donijeti i nove brojke. S dolaskom proljeća mnogi voćari posvetili su se svojim nasadima koji su u punom cvatu. Kako zaštititi kruške i jabuke te neke druge vrste koštičavog voća od bolesti kao što su monilija, pepelnica i bakterijska palež, objasnila je Đurđica Kšenik, rukovoditeljica savjetodavne službe Požeško-slavonske županije. Vrijeme je zaštite od dvije važne bolesti. Upravo jučer je zabilježena infekcija jaka najopasnijom bolesti na jabukama i kruškama, to je krastavost ili fuzikladi, ali su se ispunili i uvjeti za bolest bakterijske paleži. Jedna i druga bolest je neizmjerno bitna i važna u proizvodnji jabuka. Krastavost jabuka uzrokuje fleke na listovima i plodovima, a zaštita se mora obaviti preventivno. Njezina pojava smanjuje količinu i kvalitetu uroda. Nema liječenja nakon infekcije kako plodovima, tako i na listovima. Zato se treba čim vrijeme dozvoli izvršiti zaštita dozvoljenim fungicidima u Republici Hrvatskoj, znači koja se može vidjeti u FIS bazi ministarstva kombinacijom sistemičnog i kontaktnog fungicida protiv krastavosti. Na kruškama, na jabukama je bitno vidjeti da li ima i prvih simptoma pepelnice i primijeniti i dozvoljeni fungicid protiv pepelnice. Bakterijska palež još je jedna bolest aktualna u ovo doba godine. Oprašivači prenose uzročnika te preko cvijeta dolazi do infekcije voćke. Palež pripada u novije bolesti jabuka, a napada i oko 160 drugih biljnih vrsta iz 30 rodova. Potrebno je znači izvršiti isto preventivnu zaštitu na bazi AL-fosetila ili fosetila fungicida dozvoljenih za tu namjenu, znači za voćne vrste koje su osjetljive, odnosno koje napada bolest bakterijska palež. Osim krušaka i jabuka, u punoj fazi cvatnje su i višnje, koje je također potrebno zaštititi od bolesti kako bi u sezoni branja dale veliku količinu plodova. Potrebno je izvršiti zaštitu protiv monilije, uzročnika koji uzrokuje sušenje cvjetova, grančica i grana, isto jednim od dozvoljenih fungicida, a dok su šljive u fazi opadanja latica i potrebno je izvršiti zaštitu protiv šljivine osice dozvoljenim insekticidima za tog štetnika. Budući da nije pala veća količina oborina, proizvođači koji su napravili zaštitu od monilije ne moraju ponavljati postupak. Prskanje protiv šupljikavosti lišća na šljivama potrebno je izvršiti za nekoliko dana, kada će lisna masa biti u porastu. Što se tiče nekakve preporuke u cvatnji, ona ovisi o vremenskim uvjetima. Znači, primjena fungicida ne utječe na pčele. Ono što je bitno reći da u cvatnji nema primjene insekticida, akaricida zbog oprašivača, tako da samo se provodi zaštita od uzročnika bolesti u cvatnji, ali i jabuka i krušaka, a na košta štičavom voću se svakako treba voditi zaštita od monilije uzročnika sušenja cvjetova, grančica i grana. Posljedica napada uzročnika bolesti pepelnice na jabukama je sušenje vrha mladice. Spore inficiraju pup i tako se bolest prenosi u sljedeću godinu. Pepelnica se prepoznaje po karakterističnim bijelo-pepeljastim prevlakama na svim zelenim organima. Listovi su uski, uvijeni u ljevak i uspravno položeni. Pepelnica nije direktno štetna za
plodove jabuke, ali je štetna znači za lišće, grane i pupove. Znade u jačoj mjeri, u jačem napadu imati i malo posljedica po plod jabuke, ali uglavnom znači treba voditi brigu i računa da se protiv pepelnice primjenjuju različiti fungicidi iz različitih skupina, da se na taj način riješi uzročnik bolesti iz nasada. Kšenek ističe kako su zbog visoke cijene sredstava za zaštitu rijetki slučajevi prekomjernih tretiranja i preventivnih postupaka. Kod nas se ne prska preko nekakve granice, uglavnom ljudi vode brigu, znadu da, znači proizvođači koštićavog voća znadu da je zaštita od monilije obavezna, početkom cvatnje i ajmo reći puna cvatnja prema kraju protiv te uzročnika bolesti monilije. I sad se zapravo dalje nastavlja zaštita protiv šupljikavosti lišća na koštićavom voću. Na breskvama možemo reći da se na nektarinama je potrebno izvršiti zaštitu protiv tripsa koji uzrokuje onakve šare neobičnog oblika na plodu. Znači sad u ovo vrijeme trips pravi te sitne grizotine po tek oplođenom plodu i samo je potrebno izvršiti zaštitu na nektarinama. Dodajmo na kraju kako je primijenjenu zaštitu potrebno zabilježiti u svakom voćnjaku i na zakonski način odložiti ambalažu. Rukovoditeljica savjetodavne službe poručuje kako će tijekom svibnja na području Požeško-slavonske županije biti organizirano njezino prikupljanje. Posljednjih godina u svijetu je zamjetan trend rasta vinskog turizma. Spajanje dobre kapljice i obilazaka ruralnih područja je, prema mišljenju profesora Edija Maletića, šansa za napredak hrvatske poljoprivrede, gospodarstva i proizvođača vina. Postoje i ljudi koji će isključivo radi vina odabrati destinaciju i takve ljude naravno treba privući i to su u pravilu i dobri proizvođači. Vino je, možemo reći, strateški hrvatski poljoprivredni proizvod. Naime, Hrvatska ima mogućnosti da proizvede više nego što troši vina, ali ima i takve karakteristike i takve uvjete da proizvodi različita vina. Zbog velikog broja sorti i to posebnih autohtonih sorti kojih ne nalazimo nigdje drugdje nego kod nas, ali i zbog različitosti naših regija, odnosno podregija. Maletić naglašava kako je bitno turiste osvijestiti da smo vinska zemlja i uputiti ih na naša vina, kako bi ih prodali na kućnom pragu. Ali i samim time mijenjamo sliku o Hrvatskoj kao vinskoj zemlji i vinskoj destinaciji, jer ti ljudi, ako im se svide hrvatska vina, pretpostavka je da će ih nastaviti kupovati i tražiti kad se vrate u svoje zemlje ili će opet u nekoj od idućih godina zbog vina pohoditi naše krajeve. Dakle, velike su mogućnosti i što se proizvodnje vina tiče, ali naravno u tom spoju s turizmom jako je puno mogućnosti da sami proizvođači vina, sami turistički djelatnici i na koncu Hrvatska u cjelini izvuče jednu veliku korist. Prema mišljenju poznatog vinogradara Branka Jakobovića, vinski turizam u Slavoniji još uvijek nije razvijen onoliko koliko bi mogao i trebao biti. Dosta se o tome priča već godinama, desetljećima praktično, ali nikako da dođe do nekog značajnijeg pomaka, jer općenito ne samo vinski, nego taj naš enogastro, ja ga uvijek volim povezati, nije to ono što bi moglo biti ovdje u našem kraju, jer sigurno da imamo šta ponuditi, ali nikako da to zaživi, da se netko zainteresira, da neka agencija, odnosno agencije, da organiziraju to i normalno, da zarade svi svoje novce. Svetovačkim vinarom slaže se i doktor znanosti Edi Maletić, koji ističe kako postoje brojni pokušaji unapređenja vinskog turizma, ali za sad samo kod većih proizvođača. Mnogi, barem ovi vodeći proizvođači vina, su spoznali te koristi hrvatskoga turizma, pa bez obzira gdje se neko vino proizvodi, uglavnom završava na mjestu te najveće turističke potrošnje, pa tako nije neobično da sada u ljetnim mjesecima graševina bude glavno vino u nekakvim hrvatskim turističkim središtima. Tako da je to benefit jedan od koji može biti značajan i vidljiv kod svih
proizvođača vina. Jakobović priznaje kako interes za spomenuti oblik turizma postoji, ali da broj dolazaka još uvijek nije velik. Graševina, kao sorta vina koja je slavonski brend, smatra naš sugovornik, može mnogo toga ponuditi. Pa Graševina, gledajte, obzirom da je po našem mišljenju i bez pretjerivanja sigurno jedna od najboljih sorti na svijetu, za mene najbolja, još uvijek nije dovoljno brendirana. Malo je to posljedica onoga od prije 20-30 godina, pa i svježije možda kad su Graševinu smatrali nekim malo drugorazrednim pićem, kao neko gemištaško vino. Međutim, evo, diže se to, puno su to odradili privatni vinari, puno udruge i radi se na tome da Graševina stvarno postane brend i što ona i zaslužuje i je. Osim kvalitetnog vina i dobre gastro ponude, većem broju dolazaka doprinose i raznoliki turistički sadržaj. Bilo je tu prijedloga svakakvih, recimo jedan od mojih prijedloga je bio nekakav vlak iz Zagreba, jedan put, dva put tjedno, nekakav, nazovimo ga Graševina ekspres. Išlo bi to, to bi sigurno upalilo, međutim, opet kažem, sve je do dobre organizacije. Veliku ulogu za uspješno vinsko-turističko središte ima i bogata ponuda sorti vina. Turista je svakakvih izbirljivih ljudi, ljudi sa različitim afinitetima i potrebno je imati i druge sorte, recimo kod nas koje su najpoznatije, osim Graševine, naravno u Slavoniji, Pinot Sivi, Riesling Rajnski, pa i Chardonnay, neke crne sorte i to vrlo, vrlo najkvalitetnije crne sorte kao Merlot, kao Pinot Crni. Sve je to jako interesantno za ponuditi. Na pitanje hoće li vinski turizam napredovati, nazadovati ili ostati takav kakav je, Jakobović zaključuje. Ja sam uvijek optimisti, to ono je, mi smo inače vinogradari, vinari, tvrdoglavi optimisti, jer inače ne bi ni opstali. Jesam optimist, sam, evo tako dijelom i na svom gospodarstvu ulažemo u to i nadamo se da će to jednom zaživjeti, jer to je interesantno, uvijek je nama interesantno posjeta ovdje, prodaja na pragu, najbolje, najbolje za promidžbu, najbolje financijski, kako god okrenete i za cijeli kraj naravno. Kvaliteta koka Hrvatica sve je prepoznatljivija među uzgajivačima, ali i potrošačima. Ova perad patriotskog imena ne zahtjeva posebnu brigu, a daje puno. Đurđica Vanjiš iz Kutjeva, koja sa suprugom Matom o njima brine već 4 godine, ističe kako je kvaliteta jaja neupitna. Ljudi su prepoznali kvalitetu tih jaja, ako se čini jaje je malo sitnije, međutim ono ima svoju kvalitetu, kažu da ima nešto manje kolesterola u njemu. A isto tako žene koje su kuharice, maherice, znaju kad rade biskvite za kolače, domaće rezance, koliko to jaje da ljepšu boju biskvita, znači onu žutu, lijepu boju. Isto tako bjelanjak. Bjelanjak je znači kompaktniji, čvršći kod izrade snijega, isto tako su ga prepoznali. Tako da iako se čini da je malo jaje sitnije, ono je daleko kvalitetnije, nema onog bijelog vodenastog dijela kad ga razbijete. A njihove odlike rezultat su zdravog načina prehrane. Obitelj Vanjiš daje im isključivo prirodnu hranu. Jedu travu, maslačak, tritikal, zob, ječam, kukuruz i domaće žitarice. Isto tako one su vrlo otporne, znači na klimatske uvjete, zima je bila izuzetno hladna, ekstremna. I njima to nije smetalo, znači na minus 18, minus 20, one su nama redovno nesle. Mi smo skupljali ta jaja, morali smo čak paziti da se ne smrznu. One su stalno nesle, što znači da im zima uopće ne smeta. Vrlo su vrlo otporne na klimatske uvjete, isto tako ljeta budu vruća, njima to ništa ne smeta. To je njihova karakteristika, da su vrlo otporne, nezahtjevne koke, znači prava onako domaća pasmina koja ne traži puno, a puno vam daje. Osim jaja i otpornosti, jedna od prednosti koka Hrvatica je nutritivno bogato meso. Morate bar hraniti 4-5 mjeseci da bi dobili onako jedno zrelo meso, zdravo, za kojim je dosta potražnja, posebno na moru. More traže nas na moru, oni to valjda spremaju kao deliciju, međutim mi nemamo toliki kapacitet da
to možemo ispoštovati još uvijek. Krenuli smo od jednog jata, zapravo nabavili smo 20 pilića malih i onda smo si oformili prvo jato. Jato čine 10 kokica i pjetao. To je bilo prvo jato, pa smo tako svake godine povećavali, sad imamo 4. Ova kutjevačka obitelj s uzgojem je počela kao hobijem, ali isplativost koka Hrvatica rezultirala je ozbiljnim poslom. Počela je potražnja, mi smo to prepoznali, tak se širi malo pomalo, skroz od njihove dobiti to tako malo ulažemo u to sve. I tako da su te koke, nisu zahtjevne, ali puno vraćaju, one su nesu od 250 do 270 jaja godišnje svaka. Da možete misliti koliko je to, a nisu zahtjeve nikako za ishranu i to malo trave i ti žitarica, sve ekološko idemo. Koka Hrvatica ubraja se u pasmine kombiniranih svojstava. Na području Hrvatske postoje 4 soja, crveni, crni, jarebičasto zlatni i crno zlatni. Uzgajaju se slobodnim načinom držanja, odnosno veći dio života provode slobodno se krećući livadama i voćnjacima, dok im je za nepovoljne vremenske uvjete potrebno osigurati peradarnik. Motivacija domaćim poljoprivrednicima za uzgoj koka Hrvatica je i državna potpora, koja se prema riječima Mate Vanjiša mijenja iz godine u godinu. Pa znate šta, poticaj, kad smo mi krenuli, bio je trebalo se imati 10 koka euro. To je bilo jedno jato, bilo je 660 kuna. Da se to svake godine smanjivo poticaj, tako da je pao na 390 kuna. I onda sad su uveli da treba biti 33 koke, 30 koka i jedan pjetao, jedno uvjetno grlo, i to je sad 200 eura. Koke Hrvatice sve su traženije i u restoranima gdje su postale nezaobilazan dio tradicionalne kuhinje. No obitelj Vanjiš nije stala na njihovom uzgoju, nego se odlučila i za druge pasmine. Dolazili su nam mnogi ljudi koji su nam pričali puno i zapravo mi još uvijek učimo o tome svemu. I onda su nam spominjala neke interesantne vrste. Onda smo mi to se potrudili da si nabavimo jaja, recimo tih maransa, one su interesantne koke koje daju tamno smeđe ljuske boje jaje, što je interesantno evo sad baš za Uskrs. I onda smo nabavili tu vrstu i isto tako smo mijenjali s jednim prijateljem, znači jaja od Hrvatica, on je nama dao jaja od ovih Saseksa, to su bijele koke, krupne, koje su tražene baš zbog mesa. One nešto malo manje nesu, ali su zbog mesa tražene. Brojne prednosti peradarstva razlog su zbog kojeg će se obitelj Vanjiš zasigurno još dugo vremena baviti ovom djelatnošću. Pričom o kokama Hrvaticama stigli smo do kraja današnjeg izdanja. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Doviđenja!